Pozdrav svima, ja sam Ivana, a sa mnom je i Lucija i mi ćemo vam danas prezentirati čovječe ne ljuti se. Ne bilo kakav čovječe ne ljuti se, već čovječe ne ljuti se koji je prilagođen slijepim osobama. Ovo je taktilna ploča koja je izbušena rupicama i rupice slijepim osobama pokazuju gdje trebaju staviti svoje figurice. Osim što je taktilna, ona je u jarkim bojama. Svaka figurica imaju znači 4 boje, žuta, crvena, plava i zelena. Osim boje, vrh figurica je različit, tako da slijepe osobe na opip mogu razlikovati koja je njihova figurica, da ne bi slučajno spojili sami sebe. Ovaj čovječe ne ljuti se ima i specifičnu kocku. Slijepe osobe kad bi kocku bacale po stolu ne bi je mogle naći, tako je naša kocka na stalku. I pokazat ću kako to funkcionira. Aha, i sad mogu napipati koji broj sam dobila. 1, 2, 3, 4, 5. Odlično. I onda bi pomakla figuricu na 5 mjesta. 1, 2, 3, 4, 5. Ajde. 1, 2, 3, 4, ovo se pristače. 5. A sad Luca. Kocku, evo, primi. Moraš pritisniti. Ok. Nećemo vam otkriti tko je pobjedio, zaključite sami prema ploči. Evo, mi smo se dobro zabavili, malo smo se i naljutili, ali kako sama igra kaže, čovječe ne ljuti se. Zapratite nas na TikToku, Facebooku i Instagramu, Županijsku udrugu Slijepi Split. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se uskoro, pozdrav!